Pucačine iz prvog lica ili tiga ga FPS-ovi su među najpopularnijim igrama današnjice. Milijuni igrača diljem svijeta se kolju na multiplayer mapama ili prelaze kroz uzbudljive FPS kampanje. Ali ovaj žanr je dosta evoluirao, dok su u davnim danima takve igre bile većinski igrane na PC-u, trenutno su pucačine iz prvog lica jako popularne na konzolama. To je u vrijeme 90-ih bilo nezamislivo i uvijek se smatralo kako većina pucačina na tim mašinama neće biti sjajne kvalitete, ali onda je jedna igra promijenila sve kad je perfektirala formulu fps za konzole. Igra o kojoj pričam se zove Halo Combat Evolved, koji je izašao 2001. godine za originalni Xbox. Ovo je bio naslov koji je započeo Halo franšizu iako tom serijalu pripada dosta sjajnih igara, prvi Halo je stvarno bio revolucionaran. U ovom videu ću vam objasniti zašto je Halo Combat Evolved odlično. Igra I zašto je promijenio FPS-ove za uvijek? Prvo da napomenem, u ovom videu ću koristiti gameplay iz remake-a Combat Evolveda koji se zove Anniversary, pa eto čisto da znate. Hajde da malo pojasnim priču Halo Combat Volda. Radnja je smještena u dalekoj budućnosti u kojoj je ljudska rasa u ratu s vanzemaljcima koji se nazivaju Covenant. Vi ste Master Chief, legendarni super vojnik koji se bori za ljude. Na početku igre je vaš svemirski brod srušen i prisiljeni ste sletjeti na svijet koji ima oblik prstena. Naziv tog svijeta je Halo, Vaš je zadatak boriti se protiv sila Covenanta i saznati koje misterije krije Halo. Ne želim vam ništa više spojlati, ali reći ću da je priča Combat Evolveda iznenađujuće dobra za FPS. U to je vrijeme jedino možda Half-Life konkurirao što se tiče zanimljive radnje. Glavni likovi Combat Volda su već spomenuti Master Chief te prijateljska umjetna inteligencija Cortana. Master Chief nije baš lik koji je previše pričljiv, pogotovo u prvoj igri. Progovori ponekad u cut scenama ali on je većinski čovjek od dijela, a ne od riječi. I mislim da je to ono što čini Master Chiefa zanimljivim u ovoj igri. Ne priča puno, ali znate da ako dođu problemi, on će učiniti sve što je potrebno. Također nam ovaj lik daje dojam kao da ima neku zanimljivu priču, samo ju još ne znamo. Cortana je ta koja će vam davati većinu informacija o vašim misijama. Sviđa mi se što je ona ta koja uvijek nađe neki način za doći do pobjede, dok je Chief taj koji onda mora provesti njen plan. Također mislim da je pametan potez što su joj dali konkretniju osobnost. Cortana često zna biti sarkastična, što joj pomaže da se ne doima kao neki dosadni robot. Combat Evolved nema sad neki previše kompleksan scenarij, ali priča je jako efektivna kad je u pitanju izgradnja fiktivnog svijeta, postavljanje misterija i dočaravanje atmosfere. Halo 1 je bio među prvim igrama koji je spojio realističnost sa znanstvenom fantastikom. Rezultat toga je jedan od fascinantnijih fikcijskih svijetova u igrama. Sviđa mi se kako vam igra ne govori sve o svom svijetu i likovima direktno, već dosta stvari morate zaključiti ili iz konteksta ili iz dijaloga. Na početku igre se spomene kolonija pod imenom Reach. Iako nemate pojma o čemu je ovdje riječ, zaključit ćete da je neko bitno mjesto u ovom svijetu. I bome je bitno jer se jedna od kasnijih igara fokusira upravo na tu koloniju. Također ne znate puno o centralnom konfliktu između ljudi i Covenanta, ali vam je iz konteksta jasno kako ljudska rasa ne stoji dobro, te da se ova bitka vodi već dulje vrijeme i ima toliko informacija za saznati u ovoj priči. Combat Evolved je stvarno obogaćen raznim detaljima koji vam prikazuju jasniju sliku povijesti ovog univerzuma. Na primjer, vojska Covenanta ima svoju hijerarhiju, svoje skrivene religiozne motive i lukave planove, Svijet Halo se možda čini prekrasan, ali i tu se krije fascinantna povijest koja ukazuje na to da nije radnja samo neki površni rat između dvije strane. Ova igra općenito briljira kad je u pitanju izgradnja misterija. Konstantno ćete postavljati nova pitanja dok igrate. Tko su ovi Covenanti? Što hoće od nas? Što je Halo i što su kavenenti radili tu? Tko su drevni i Čega se to svi boje pri kraju igre? Combat World vas s ovim pitanjima konstantno drži za interes zainteresiranima. Uz to tvorci igre su napravili pametnu odluku tako što su postepeno otkrivali misterije. Zagonetke se otpetljavaju prirodnim tokom, bez žurbe ili odugovlačenja. Ovo daje igri sjajan tempo i imate osjećaj kao da se stalno nešto događa. Također se u ovom naslovu sjajno gradi napetost. Na primjer imate jednu scenu u kojoj Cortana sazna nešto o Halo. Njena reakcija je čisti strah i panika. Pošalje vas da hitno spasite vašeg prijatelja ka kapetana Kiza, ali vam ne kaže što se točno događa. Ovo onda i igraču da osjećaj straha, jer ne znamo što će se dogoditi kapetanu Kizu i ne znamo što je toliko strašno da je uspjelo uplašiti kortanu. Halo Combat Evolved je jednostavno sjajan kad su u pitanju ovakve atmosferične scene. Ok, mislim da smo dovoljno hvalisali priču. Ima tu i negativnih stvari, naravno. Ponekad se čini kao da je radnja povezana malo glupavim opravdanjima, zbog kojih Master Chief mora posjetiti neku lokaciju, ali svejedno priča je odlična, pogotovo kad se uzmu u obzir okolnosti u kojima je ova igra izašla kao prvo ovo je bila FPS igra a taj žanr nije bio baš poznat po sjajnim pričama kao drugo Combat evolved je izašao 2001. godine kada je u igrama još uvijek bio veliki fokus na gameplayu a ne radnji ajmo sad malo popričat o grafici igre specifično ću govoriti o staromodnoj grafici koju možete uključiti kad igrate remakeanu verziju iskreno jako mi se sviđa vizualna prezentacija Hale-a. možda ne toliko zbog kvalitete tekstura ili takvih stvari već više zbog artističkog stila igre. Spomenuo sam prije kako je Halo sjajno izgradio svoj svijet u priči, ali isto tako nam o svijetu puno govore okoline u kojima se nađete. Arhitektura hramova koji se nalaze na Halo svijetu me uvijek fascinirala jer spajaju elemente fantazije i znanstvene fantastike i općenito nam te drevne građevine puno govore o misterioznim civilizacijama koje su bile ovdje. Priroda Halo svijeta je prekrasna i raznolika u isto vrijeme. Imate levele u kojima istražujete sunčane plaže, jezive špilje te klaustrofobične močvare. Ono što je meni zanimljivo je sljedeće. Iako je sva ova priroda jako lijepa na prvi pogled, isto nekako imate osjećaj kao da ne pripadate ovdje. Imate dojam da koračate negdje gdje ne bi smjeli. I to sve ima smisla kad se otkrije još toga u priči. Također mi se sviđa koliko osobnosti odaju izgledi neprijatelja i oružja. Možda najkomičnija stvar u igri je kako ko najslabiji vojnici Covenanta, Grantovi, bježe od vas kad vide da nemaju šanse za poraziti vas. Ostali neprijatelji isto tako imaju unikatan dizajn i animacije po kojima ćete ih zapamtiti. Oružja u igri su također vizualno impresivna i jedinstvena. Sviđa mi se kako se vidi razlika između oružja koje koriste Kavenenti i oružja koje koriste ljudi. Ljudska oružja imaju nekako simplističan dizajn koji očito na prvo mjesto stavlja funkciju, a ne estetiku. S druge strane oru žija Covenanta stvarno izgledaju vanzemaljski koriste lasere umjesto metaka imaju različite načine pucanja te su obojana u čudnije boje poput ljubičaste ipak ono što je nevjerojatno je koliko je glazba u igri dobra poznato je kako Halo franšiza ima jedan od najboljih sound trekova kad su u pitanju igre vjerojatno najprepoznatljivija skladba je glavna tema igre Ovdje sve sjajno reprezentira dušu Halo serijala. Imate polagano pjevanje zbora, čime se ističe ona sci-fi strana igre. Zatim imate ubrzani ritam bubnjeva koji nam daje do znanja da je ovo ipak akcijska igra. Tu je još i melodija violine koja čini glavnu temu još epskijom. Kad spojite sve ovo dobijete apsolutno legendarnu glazbenu skladbu koja je praktički simbol Halo igara. Naravno u Combat Voldu imate još kvalitetne glazbe. Imate glazbu koja svira dok se borite protiv Covenanta. Na prvu zvuči slično glavnoj temi, ali je veći fokus na bubnjevima, što je sjajno jer se više ističe vanzemaljska i plemska priroda Covenanta. Također je meni draga skladba koja svira kad dođete u jednu močvaru u igri. Ovdje su sve više prisutni neki horor elementi igre, pa je prikladno da je glazba koja svira u pozadini jako napeta i misteriozna. U skladbi su većinski prisutni čudni zvukovi koji bi se mogli čuti u pravoj močvari, ali također se čuje tiha violina u pozadini. Ovi elementi su kombinirani za skladbu koja će vam stvarati osjećaj nervoze jer ne znate što vas čeka u močvari. Ok, prošli smo sve što se tiče vizuala i zvuka i mora se priznati ovakva prezentacija dokumentacija je bila velika novina u to vrijeme. Spajanje svemirske fantazije s realističnim oružjima je značilo da je ovo bila stvarno jedinstvena igra. A lajmo mi sad napokon popričat o onom gameplayu. Halo Combat Evolved možda nije bila prva sjajna FPS igra na konzolama, ali je zasigurno igra koja je svima pokazala idealnu formulu za pucačine na tim mašinama. Prije Combat Evolved je posljednja dobra FPS igra za konzole bio GoldenEye za Nintendo 64 ali mislim da će čak i najveći fanovi te igre priznati da nije bila baš odlična što se tiče kontrola. Tada pucačine nisu koristile današnji sustav kontrola po kojem jednim džojstikom mičete vašeg lika, a drugim kameru. Taj sistem dual analognih kontrola je popularizirao Halo Combat Evolved, iako to nije bio prvi naslov u kojem ste mogli tako upravljati likom. Halo je svima pokazao da je ovaj sustav kontroliranja bio idealan. Ovo je bila prva puca začina za konzole u kojoj se niste osjećali kao da je vaš lik bager kojemu treba pola sata da obavi radnju koju želite. Pucanje, bacanje granata, kretanje i skrivanje iza zaklona, sve je bilo jednostavno i lagano za napraviti. Nikad se ne osjećate kao da je igra kriva ako niste ubili nekog jer su kontrole jako responsivne. Ono što mene fascinira u prvom Halo je to koliko je igra jednostavna, ali svejedno nudi dosta zabave i kompleksnosti. Imate vaša oružja, sve čin ne možete ciljati niz nišan. Možete bacati granate, upravljati vozilima, a život vašeg lika, to jest štitove, možete napuniti ako stojite dovoljno u zaklonu. I to je to, nije ovo nešto nerazumljivo. Možete početi igrati Halo i odmah ćete znati kako stvari funkcioniraju i kako se igra. Glavne mehanike igre su iznimno jednostavne. Ono što donosi kompleksnost su stvari poput vrsta neprijatelja, različitih oružja, umjetna inteligencija neprijatelja te dizaj. Levela. Oružja koja imate u Combat vodu su apsolutno sjajna. Svako oružje ima svoju funkciju u bitkama. Assault Rifle je vaše glavno oružje i služi vam kao dobar odgovor na neprijatelje u skoro svakoj situaciji. Ima solidnu efektivnost iz blizine i na srednjoj udaljenosti. A čak i na veće daljine može biti korisno. Ali iako je Assault Rifle dobar za sve situacije, za nijedno nije odličan. Za veće udaljenosti su bolja oružja poput snajpera i pištolja, koji udaraju strašnom silinom, ali isto tako morate biti precizni za ubiti vaše neprijatelje. S takvim oružjima morate paziti na dizajn levela. Ako okolina u kojoj se nalazite nije otvorena, onda možda nije idealno koristiti snajper. Na raspolaganju vam je i sačmarica u igri, koja vam dopušta da iz blizine efektivno porazite neprijatelje. Problem je što se onda stavljate u veliku opasnost jer su neki neprijatelji jači na toj blizini. Tako da morate biti oprezni. Imate tu još i različita oružja koje koriste Covenanti. Imate njihovu verziju pištolja koja može pucati lasere umjesto metaka, a također s tim pištoljem možete držati tipku za pucanje za jaču lasersku paljbu. Također možete koristiti Covenant of Plasma Rifle koji je praktički njihova verzija Assault rifle -a. Ono što je zanimljivo kod oružja koja posjeduju Covenant je to što svaki od njih ni ne morate reloadati, ali se mogu pregrijati ako previše pucate dulje vrijeme. Ovo daje toj vrsti oružja jedinstven identitet i diferencira ih od ljudskih oružja. Arsenal oružja koji možete koristiti u Halo Combat Evolved je stvarno odličan. Svako oružje je ikonično, ima jedinstven način korištenja, a ne smijemo zaboraviti još jedan ključan dio gameplaya, a to su neprijatelji. Postoje vrste neprijatelja koje se pojave pri kraju igre, ali neću vam to spojlati. Fokusirat ćemo se na vaše glavne neprijatelje Covenant. Covenant ima različite tipove Vojnika koje šalju da se bore protiv vas Najslabiji i najkomičniji su Grantovi, mali manijaci Koji ne nanose previše štete Općenito vam nisu neka prijetnja Ali sviđaju mi se zato što služe kao Slabašni neprijatelji koje možete Ubiti vrlo lako. To je dobro jer ne želite Konstantno biti pod stresom Da vas napada neki opasni protivnik Ponekad se samo želite zabaviti I ubijati ove smiješne grantove Idući neprijatelji su elites Koji su dosta jači od grantova Nanose više štete, a i puno su te za ubiti. Također su dosta mobilni i kreću se dosta agresivnije. Ovaj protivnik je sjajno dizajniran jer su tu kao prvi veći izazov igraču. U većini slučajeva bi se trebali fokusirati na ubijanje elica jer su jako opasni. Tu su nam još Jackals, vrsta neprijatelja koja koristi štitove za odbiti vaše metke. Oni su jako zanimljivi jer vas prisiljavaju da se mićete kako ne bi pucali u njihove štitove. Ne možete baš samo stajati na mjestu i pucati iz daljine kako bi njih porazili. Također se u Combat vovdu borite protiv Huntera. Riječ je o oklopljenim tipovima koji nanose masu štete i imaju štit, ali su na vašu sreću dosta spori. Morate se dosta kretati kad se borite protiv njih, te izbjegavati njihov napad koji naprave kad su u blizini vas. I to su neprijatelji Kavenenta, svaki od njih ima jedinstveni identitet u bitkama i zahtijevaju različit pristup od igrača. Najzanimljivije je kad se ovi neprijatelji bore protiv vas u raznim kombinacijama. U početku igre ćete imati elite skupa s grantovima i u tom slučaju se morate fokusirati na elit neprijatelja dok pazite da vam grantovi ne nanesu previše štete, ali ubrzo će se umiješati jackals i hunters i tu morate biti posebno oprezni. Kasnije će još u borbama biti neprijateljske letjelice i vozila što dodatno zakomplicira stvari. Rezultat svega ovoga je iznimno zanimljiv sustav borbe koji rijetko kad dosadi. Jednostavno ima više nego dovoljno varijacije i zabave što se tiče neprijatelja. A još nisam spomenuo umjetnu inteligenciju neprijatelja koja je bila izrazito napredna za to vrijeme. Da pače čak i danas Halo Combat Evolved ima jako pametne protivnike koji će vam zadavati probleme. Neprijatelji ne idu direktno put vas kao budale, nego uzimaju zaklon. Kad se vi skrivate negdje ili imate malo života, oni će to primijetiti i agresivno vas napasti. Oni također ne stoje na kad bacite granatu, dosta neprijatelja će se zapravo baciti u stranu kako ne bi nastradali. Covenanti su stvarno izazovni neprijatelji koji koriste različite taktike protiv vas, za razliku od većine protivnika prisutnih u ostalim igrama. U redu, još nešto što je jako bitno za gameplay Combat Evolveda je level design, koji zna biti nešto slabiji od ostalih elemenata, ali je svejedno dosta solidan. Prvi level u igri je na klaustrofobičnoj letjelici i nemate toliko prostora za kreativnost, dok je drugi level puno otvoreniji, čak se možete provozati vozilom po okolini. Kasni leveli su isto sjajni, u jednom ćete tijekom noći morati ubijati kavenente snajperom, dok je u drugom fokus stavljena borbu u vozilima. Sviđa mi se i sama konstrukcija ovih levela. Developeri su vam dali sve potrebne stvari za borbu protiv neprijatelja. Uvijek ćete imati dovoljno zaklona za izbjeći napade, platforme na visinama koje vam omogućuju bolji pogled na bojište, ili pak otvoreniji prostor u kojem možete iskoristiti vozila. Međutim, smatram kako Halo Combat Evolved napravi neke greške što se tiče level dizajna. Neke misije su stvarno dosadne, poput jedne u kojoj vam se čini kao da hodate miljama u jednom smjeru, i prolazite kroz iste borbe non stop. U jednom levelu čak morate ponovno proći kroz okolinu u kojoj ste već bili ranije u igri. Ali općenito mislim da je problem u igri što je level design ponekad nejasan, čak bih rekao zbunjujuć. U nekim levelima sam doslovce išao u krug i osjećao se kao da sam u labirintu. Developeri su trebali poraditi na tome da je razumljivije igraču gdje treba ići. Također su neki od levela jednostavno repetitivni što se tiče dizajna. Imam dojam kao da sam sam prošao kroz sto istih prostorija u ovoj igri, ali osim toga mislim da je level design dosta solidan u Halo 1. Čak i kad se uzme to u obzir, gameplay ovog naslova je apsolutno odličan. Halo Combat Evolved briljira u gotovo svakom području kad je u pitanju gameplay, ali postoji jedan element ove igre koji još nismo spomenuli, a jako je bitan. Riječ je o multiplayeru. Kao prvo, moram spomenuti kako kampanju u Combat Evolvedu možete odigrati u kopu s nekim drugim. I stvarno je zabavno ubijati kavenente i ostale protivnike s prijateljem. Danas je sve rijeđe i rijeđe vidjeti da igre imaju Kop, co ali Combat Evolved je možda jedna od boljih igara za igrati s nekim drugim. Što se tiče kompetitivnog multiplayera, u starim danima ste mogli igrati protiv drugih igrača na jednoj konzoli ili tako što spojite više konzola, ali u remakeanoj verziji igre možete igrati online i tako odigrati jedan jako jedinstven multiplayer za današnje standarde. Isto kao i kampanja, multiplayer Combat Evolved je jako zabavan jer je jednostavan. Nema sad nekih luđačkih komplikacija, već morate naučiti vješto koristiti mehanike igre. U multiplayer su dodane neke stvari čisto da bi zapaprile gameplay. Imate teleportere koji vas mogu prebacivati na drugi dio mape. Jača oružja su postavljena na određenim područjima, a tu su i posebne moći koje možete koristiti. Sviđaju mi se svi ovi dodaci jer dovoljno razlikuju multiplayer od single player kampanje, a i služe kao zanimljive stvari koje mogu učiniti kompetitivnu igru još napetijom. Multiplayer mape su također visoke kvalitete. Svaka je estetski zanimljiva i originalna, ali usto su sjajno konstruirane za što zanimljivije igranje. Jedna mapa je kanjon otvorenije prirode na koju su efektivnija vozila. Druga je dosta zatvorenija i prednost imaju oni koji dođu do viših dijelova mape. A treća mapa je razdvojena na dva dijela rijekom svaka mapa ima svoje elemente za naučiti. Tako da zaključimo, multiplayer je još jedno područje Combat Volda koje je sjajno. I to je to, prošli smo sve razloge zbog kojih ja mislim da je Halo Combat Vold toliko dobra i revolucionarna igra. Priča je za svoje vrijeme bila nešto novo i ovaj fiktivni svijet je fascinantan. Audio-vizualna prezentacija je isto tako sjajna. Gameplay je odlično dizajniran, s idealnim kontrolama, sjajnim i raznovrsnim oružjima, te pamet i izazovnim neprijateljima. Ovo je bio naslov koji je dosta zaslužan za uspjeh FPS igara na konzolama. Današnje FPS igre vjerojatno ne bi bile toliko popularne da nije bilo Halo. Ukratko, Halo Combat Evolved je promijenio pucačine za uvijek. I nadam se da sam uspio objasniti zašto u ovom videu. Ljudi, to bi bilo to za danas. Ne zaboravite ostaviti like i subscribe i slobodno napišite ideju za budući video u komentarima. Hvala na gledanju i vidimo se idući put.